Najluđi psi su uvijek spremni za udarije, nikada nemaju mira i konstantno ludo zabavljaju vas i vašu obitelj. Koji su to psi? Prije nego krenemo s uvisnom pozivom te da se pretplatiš na kanal svih ljubitelja životinja, te da pozoveš svoje prijatelje na društvenim mrežama da učine isto. A sada, top 10 najluđih pasmina pasa na svijetu. Na 10. mjestu nalazi se irski seter. Izuzetno prijateljski psi, irski setiri obožavaju djecu, druge pse i strance koji se, naravno, žele igrati s njima. Oni su živahni, energični, razigrani i neumorni. Prije su služili kao neumorni lovački psi, a danas kao terapijski psi i jedni su od najluđih obiteljskih pasmina pasa na svijetu, slažite li se? Na 9. mjestu nalazi se dalmatinski pas. Pasmina koja je poznata po jako dobroj izdržljivosti, koja može trčati kilometrima i vrlo teško i rijetko se umori, je pasmina dalmatinski pas. Kao što vrlo vjerojatno pretpostavljate, neaktivni način života im je mučenje i naravno, najbolje funkcioniraju s razigranom, entuzijastičnom, aktivnom obitelji koja im omogućuje da svakodnevno izmori svoje tijelo i um. Na 8. mjestu nalazi se Jack Russell Terrier. Jack Russell Terrier je poznati mali neustrašivi i šarmantni psić kojemu aktivnosti i aktivne igre nikada ne dosade. Ipak, ako ste potencijalni vlasnik, pripazite. Naime, oni vole sve što im život pruža, tako da će istraživati, oslobađati dvorište od glodavaca, juriti manje životinje zbog lovačkog instinkta i zabavljati vas i cijelu vašu obitelj. Na 7. mjestu nalazi se engleski pointer. Engleski pointer je izuzetno energičan, zabavni i zaštitnički nastrojeni kućni ljubimac. Oni obožavaju fizički zahtjevnije igre gdje trebaju trčati i skakati poput frisbija, vole zabavljati sebe i vas te će vam čim učine nešto neobičajno odmah dati do znanja. Svatki mali psić, zar ne? Na 6. mjestu nalazi se zlatni retriver. U društvu ovih zlatnih anđela riječ do sada jednostavno ne postoji. Zlatni retriveri obožavaju biti u društvu, vole se igrati i maziti te žude za fizičkom aktivnosti. Potencijalni vlasnici moraju im pružiti puno raznovrsnih aktivnosti poput planinarenja, plivanja, trčanja i igra, a ponekad i to neće biti dovoljno. Na 5. mjestu najluđih pasmina pasa na svijetu nalazi se Labrador Retriever. O Labrador Retrieverima sam već puno do sada pričao, ali dovoljno je reći kako oni vole ljude i ključ za njihovu sreću su svakodnevne aktivnosti s obitelji. Labradori su jednostavno divni psi kojima je potrebno posvetiti puno vremena i ljubavi, a oni će svaku vašu aktivnost pretvoriti u zabavu i uljepšati dan vama i vašoj obitelji. Na 4. mjestu nalazi se sibirski husky. Sibirski husky je prirodno društvena, avanturistička i nestašna pasmina pasa koju ljubitelji pasa diljem svijeta naprosto obožavaju. Zašto? Naime, husky su lijepi, imaju jako puno energije i minimalno potrebna aktivnost je 50 minuta svaki dan, plus morate ih uključiti u sve zabavne aktivnosti obitelji ako ne želite luda destruktivna ponašanja. A sada slijede top 3 najluđe pasmine pasa na svijetu, pa krenimo! Na 3. mjestu najluđih pasmina pasa na svijetu nalazi se australski ovčar. Privrženi, izuzetno energični i hiperaktivni pas australski ovčar definitivno nije za svakoga jer oni uvijek žele raditi nešto pametno i zabavno. Osim pregršta aktivnosti, njima je potreban i posao kako bi se izbjeglo ludo i neželjeno ponašanje te kako biste zaokupili njihovo tijelo i um. Na 2. mjestu liste najluđih pasmina pasa na svijetu nalazi se belgijski ovčar Malinoa. Pametni, marljivi i prije svega izuzetno energični belgijski Malinoa često ima epitet problematičnog psa. Je li to istina? Naime, vlasnik koji nabavio ovog psa mora znati da se radi o neumorivom i hiperaktivnom psu koji neprestano žudi za aktivnostima, treninzima i opet aktivnostima. Ipak psi za posebne namjene moraju biti upravo takvi i zato su često korišteni psi za službu. I najluđi psi na svijetu su psi pasmine Border Collie. Border Collie je pas koji je definitivno poznat po inteligenciji i radoholičnosti, ali također i energičnosti, neumorivosti, hiperaktivnosti i izuzetno ludom ponašanju. Oni su posebno kao štenci ispunjeni fizičkom i mentalnom energijom koju moraju ispustiti, inače će to usmjeriti na ludo destruktivno ponašanje. Dovoljno je samo reći kako vlasnici često navode da im čak i nakon aktivnosti ponekad demoliraju kuću. Ako znaš da još neke pasmine koje sam propustio u videu imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozivam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama, te da lajkaš video i pretplatiš na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Želiš li vidjeti više?
U opisu sam pripremio linkove na top 10 najodanijih, najpametnijih, najubojitijih, najljepših, najmanjih pasmina pasa na svijetu još mnogo više. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!